Sama činjenica da prvi put članove skupština, načelnike, gradonačelnike i župane biramo neposredno dovešće do novog tipa kampanje. Što znači da ćete na ovim izborima imati kišu nezavisnih kandidata, da će se kampanja voditi na drugačijim osnovama, dakle bit će silno, silno personalizirana. Razdvajanje glasačkih listića i odvojeno glasovanje za članove predstavničkih tijela na jednom te gradonačelnika i župana na drugom listiću moglo bi dovesti do, smatra profesorica Fakulteta političkih znanosti, novog fenomena u biračkom ponašanju, takozvanog cijepanja glasova. Na primjer, odlučit će se recimo u Splitu, evo dobar je primjer, mogu se recimo odlučivati za HDZ, dakle iskazati svoju lojalnost stranci, međutim na listiću za gradonačelnika glasat će recimo za Keruma. Ono što se neće promijeniti ni na ovim izborima je loša regulacija izbora. Transparentnost financiranja kampanja i regulacija izborne utrke nisu se poboljšali. Na ovim izborima vidjet ćete zapravo da onaj tko ima najviše novaca može raditi što god želi. Ne predviđa nikakve sankcije za kršenje nekih stvari. Evo, sam početak kampanje, šta? Da svi sad krenu s plakatiranjem, šta je možete? Ništa. To dobro znaju političari i nisu se ustručavali. U Velikoj Gorici HDZ je uz cestu već postavio plakate koji su navodno stajali 20.000 kuna, a kojima gradonačelnika Piculu kritiziraju jer ne živi u svom gradu. Plakate su dakle postavili debelo prije početka kampanje. Kod svakih izbora najvažnija stvar za odluku je dobra informiranost. Nažalost, ni to područje ne izgleda dobro. Institucije koje bi građane trebale informirati, smatra Grbeša, to ne rade dobro. Cijeli je problem taj što su kod nas birači u smislu ovog informiranja prepušteni marketinškom tržištu, a interes birača tu definitivno nije na prvom mjestu. Vjerojatno će se u ovom javnom eteru doći do potpuno kaosa kad krene kampanja. Što znači da će kao i do sad u svakom selu političari obećavati nove škole, vrtiće, ceste i brzi internet, ali nažalost prema starom dobrom običaju rijetka će se obećanja ostvariti.